zadnju minutu, dragi moj grade. Znači, sve ono što ste imali loše ove godine, ne samo vi, nego svi gledatelji CMC televizije, mislim da nas večeras gleda preko milion ljudi, veliki, veliki aplauz da vas vidi! Neka vide gdje je centar svita. Splitski gradonačelnik gospodin Ivo Baldazar. Hvala lipa Petru, dragi Splite, sve najbolje u sljedećoj godini. Puno zdravlja, veselja, stojite mi dobro, zdravi, veseli bili. Hvala lijepa, uživajte nekoliko trenutaka u ovom veličanstvenom splitskom novogodišnjem vatrometu. I evo ulazimo u sretne trenutke, nadam se da će nam biti lijepo, ugodno, sadržajno, i u ljubavi, i u poslu, i u svemu. I zato, Splite, pozdravite cijelu Hrvatsku i veliki pljesko! Ulazimo u ove trenutke uz vatrome i uz novo. Sjajno, dobio, očekaj, 2017. godine.